Bio sam u sabornici, dakle, jer poštujem sve važne dane hrvatske državnosti, a ovo je jedan od najvažnijih dana kada smo raskinuli sve državnopravne sveze sa SFRJ nakon raketiranja Banskih dvora. To je povijesna sjednica Hrvatskog sabora u Ininoj zgradi. Znači, kao profesor sam o tome djeci govorio, a sada sam evo dio toga ovdje u Hrvatskom saboru gdje se to obilježava na najvišoj razini. Naravno da sam ispoštovao sve, poslušao predsjednika Hrvatskog sabora. Ono što je možda bilo neprimjereno da je spomenuta sad ova priča oko Ukrajine koja nema veze sa realno sa danom hrvatske državnosti, zapravo dosta je suprotna. Nama nitko nije pomogao, Miro i naši momci su se sami u trapericama i tenisicama borili za hrvatsku samostalnost, mi nismo dobivali milijarde za obranu Hrvatske, nitko nije u parlamentima diljem svijeta skandirao pozdrave kojima se pozdravljala naša vojska i tu je jedna velika, velika razlika. Tako da nije bilo potrebe za tim, a ostalo je bilo korektno, dakle, ticalo se stvaranja Hrvatske države. Ne bi ja to previše na ovaj dan niti problematizirao, ne znam ko je iz oporbe problematizirao, to nek ide na dušu Gordana Jandrokovića, ovaj dan je za mene prevažan da bi ja išao na taj dan napadati predsjednika sabora i politizirati. Evo. Ako govorimo formalno pravno, to je dan neovisnosti. A ako govorimo, dakle, koji je dan prihvaćen bio u hrvatskom narodu, to je onaj 35. On je bio prihvaćen, narod ga je prihvatio i to je bilo teško, onda se išlo mijenjati, samo se izgubila svrha. Ali ako govorimo kad smo mi stvarno postali neovisni, postali smo na ovaj dan, to je sasvim jasno. Obzirom da se obilježava dan sabora, kako vi ocjenjujete, stanje Hrvatskog parlamenta, povjerenje ljudi u njega i razinu komunikacije u sabornici? Ja nikad nisam bio ljubitelj političke korektnosti. Ja mislim da se u politici treba reći svakom ono što ga ide, a i u životu. Ako nekome želite dobro, onda mu kažete, prijatelju, nije ti ovo dobro. Ja ovoj zemlji, pa i ovoj vladi želim dobro. Želim da napravi dobro za hrvatske građane i zato im govorim ono što nije dobro. Ne zato što ovu zemlju ne volim. Da je ne volim, onda bi vani govorio što je u Hrvatskoj loše. A kao predsjednik antikorupcijskog vijeća nikad vani nisam govorio loše u Hrvatskoj. Ono što je loše u mojoj obitelji, ja to u mojoj obitelji kažem. Nažalost, ima oni koji, ne znam, prijavljuju Hrvatskoj Europskoj komisiji, pa ovaj sud, pa onaj sud. Ja mislim, ja sam suverenist, stvari se trebaju rješavati u Hrvatskoj i jasno ću svakome reći što tu nije dobro. Tako da ta priča, razina komunikacije, pogledajte druge parlamente. Dakle, pogledajte druge parlamente, kako se raspravlja, što se govori, imamo i fizičke obračune i ostalo. Ja mislim da je naš sabor tu još jako dobar. I nastojim poštovati sve svoje kolege, reći im što mislim o njihovim politikama, ali nikad nikome ne želeći bilo što loše ili nekoga, neovisno s kojeg političkog spektra dolazio, slagao se sa mnom, ne slagao, nikad o nikome misliti loše i željeti mu nešto loše.